Bog svima. Sloba ovog videa pozabavit ćemo se Scratch karticom Color Clicker. Zadatak kartice da, kada kliknemo mišem na slovo, ono promijeni boju. Prvi korak koji trebamo napraviti je da odaberemo lika, slova iz galerije. Ući ću u novi projekt, kliknuti na gumb, odaberi lik. Nakon toga ću kliknuti na kategoriju slova i pronaći slovo iz kartice. Maca nam ne treba, pa ju možemo ukloniti. Idući korak je da odaberemo pozadinu Boardwalk. Vratit ću se u projekt, kliknuti na gumb odaberi pozadinu, te u tražilicu pisati Boardwalk. Kliknuti na pozadinu i u idućem koraku trebamo dodati naredbe koje će mijenjati boju slova. Prva naredba koja nam treba nalazi se u događajima i zove se kada je lik kliknut. Sve što stavimo ispod nje izvršit će se kada kliknemo na lika kojem ta naredba pripada. Nama treba naredba iz izgleda i zove se promijeni efekt boja za 25. Sada kada kliknem na lika, on mijenja boju. Kartica još kaže da probamo druge brojeve. Ako tu stavim nulu, neće se ništa dogoditi. Ako stavim 1, boja se polako mijenja. Znači, koristi razne nijanse iste boje i polako prelazi u drugu boju. Ako stavimo 10, onda isto imamo nijanse boje, ali manje nijansi prije nego što prijeđemo u iduću boju. Ako to povećamo na 30, još brže ćemo prijeći, odnosno izravno ćemo prijeći u iduću boju. Ako stavim 100, prelazit će iz jedne boje u drugo, odnosno koristit će samo dvije boje. I konačno, ako stavimo 200, neće se boja promijeniti. Znači, što je ovaj broj veći, boja brže prelazi u drugu boju. Odnosno, koristi manje nijansi iste boje. Druga naredba koju tu možemo koristiti je promijeni efekt boja na neku vrijednost. Znači, ovdje mijenjamo efekt boje za određenu vrijednost, uvećavamo i efekt boje se pritom ponaša kružno. Kao što imamo kod sata. Sate idu od 0 do 24, pa onda počne opet od 0. Tako ovdje imamo od 0 do 200. Umjesto te naredbe stavimo promijeni efekt boja, recimo na 25, i sada kada kliknemo postavit će neku boju, ali kada idući put kliknemo ostaće na toj boji, jer stavljamo točno određenu boju. Ako bi tu sad htjeli mijenjati boju, možemo otići u operacije i uzeti naredbu slučajan broj od 1 do 10. Stavimo umjesto 25, ranije smo vidjeli da se vrijednosti kreću od 1 do 200, pa ćemo tako staviti. Odnosno možemo 199 ako želimo da uvijek dođe do promjene boje. Odnosno ne mora doći, može on slučajno odabrati isti broj više puta zaredno. I sada boja se mijenja nasumično. Znači ne ide sa po skali kada smo imali uvećavanje, nego nasumično uzme neku vrijednost. Istu stvar možemo napraviti i za pozadinu, odnosno za pozornicu. Odemo u događaje, tamo imamo naredbu kada je kliknuto na pozadinu i opet odemo u izgled i uzmemo promijeni efekt boja za 25. Sada kada kliknemo na pozadinu, ona mijenja boju. Ako kliknemo na slovo, slovo mijenja boju.